svima i dobrodošli na Ultras Plays, govorimo i danas, znači, ok, snimamo peti deo sa demonom, iskreno ne znam da li je klip prešao 10.000 lajkova ili nije, ali ja sam odlučio, vraćam se u ovu kuću, bukvalno je situacija previše opasna, rizična i još mnogo loših stvari, znači kao što znate u prošlom klipu sam pobegao od kuće, znači otišao sam kod sestre na 5 dana i za tih 5 dana sam se bukvalno iskulirao od cele situacije sa demonom, znači bio sam čak i kod sveštenika u crkvi, on je rekao da može dođe da istera demona iz moje sobe, ali sam ja odlučio da ću da probam prvo sam, iako to ne bude uspelo, pozvaću njega, isterivanje demona, ako sveštenik dođe neću da snimam, nego ću prosto da vam ceo taj događaj prepričam, jer mislim da bi tako bilo najbolje, znači ne želim da njega stavljam u neprijatnu situaciju. Verovatno sve vas to zanima kako se isteruje demon iz sobe, ceo da kažemo taj proces jednog da kažemo profesionalca, ali prosto iz poštovanja kao što kažem prema crkvi i prema tom svešteniku taj događaj neću da imitujem na YouTubeu jadno, nego ću prosto da vam prepričam ceo taj događaj. Koliko sam ja video nemamo 10.000 lajkova, ali kao što kažem situacija je previše rizična, ja sam se vratio i snimit ću peti deo. A vi ako ste prvi put na ovom kanalu obavezno ostavite subscribe, ako niste zapratite me na Instagramu jer tamo bukvalno izbacujem sve vezano sa ovom situacijom sa demonima i ostalim stvarima, tako da ako niste zapratite me na Instagramu brzo, ko me bude zapratio i bude mi se javio u DM dobit će pozdrav u narednom klipu, tako da to je to. Ovdje sam prvi put nakon one situacije, još nisam ušao u kuću, tako da sve sam rekao, mi sada ulazimo u kuću. Ok ljudi, posle 5 dana se vraćam, evo su vrata ovdje koje su, ja se nadam, zaključena. Ono što sam prvo primetio jeste da ovo svetlo ovdje ne radi, kao što znate u prošlom klipu sam ostavio svetlo ovdje, ili je silica crkla, ili se desio neki spoj, nemam pojma, sve u svemu kada sam došao, ovo je bilo ugašeno, niko nije mogao da ugasi svetlo jer je jedini prikidač za ovu silicu unutra, znači niko nije mogao da uđe, ja se nadam da je ovo zaključeno. Da jeste, i prvi put nakon 5 dana se vraćam ovdje i otvaram vrata i otključavam kuću. Prva čudna stvar jeste da svetlo ne radi, mislim da nema struje, što je baš jebeno, znači prošli put je ovdje bilo brašno. Damn, šta je ovo na vratima jebeno, brate? Ja ovo nisam ostavio prošli put ovdje. Ovo kao da je neka krv jebote. What the fuck? Jebeni haos je u sobi, brate. Kao što vidite sve je po podu bukvalno. Monitor, stolica, neke moje stvari. Stolica je prošli put valjda bila tamo brate, ni brašno ga nema, znači ovdje je bilo brašno. I bukvalno, da li imam struje ovdje? Ok, nemamo struje. Vraćao sam se kući posle 5 dana i zatekao sam ovo u sobi što je baš jebeno loše. Prošlog puta ovo ovdje jebeno nije bilo, kao što možete da vidite, vidi se jasno, ja mislim krv. Ovo je po meni jebena krv, brate. Ovo se čak malo i osušilo, ne znam koliko može da se vidi, ali ovdje se nastavljaju krvi tragovi, brate. Kao što vidite, ovo su krvi tragovi, kao da je nešto grebalo, što je baš jebeno. Imamo jedan trag ovdje, znači ovo je bukvalno krv, ne želim da diram, ne znam šta je ovo. I kao što vidite, ovo je jebeno zadnji trag krvi, nema ga više nigde. Po sobi što je baš jebeno, brate. Damn, ne znam šta da očekujem. Imamo dosta tragova krvi i bukvalno imamo 1, 2, 3, 4. 4 tragova krvi, ja mislim da bukvalno nije nikakav... What the fuck? Neko je zatvorio vrata ulazna. Ja jebeno ova vrata nisam zatvorio. Kao što ste vidjeli, ušao sam i direktno sam ušao u sobu. Nešto je lupilo ovdje, brate. Ova vrata su otvorena. Joooo! What the fuck? Osjećam da neko ova vrata drži, brate. Da li je neko tu? Ako je neko u toj sobi, napravi bilo kakav zvuk. Prvo ću opet. What the fuck, brate? Struje nema, brate. What the fuck? Jebeno su mi vrata zaključena, brate. Joooo. Mogu da se zakunem, brate. Da je neko držao vrata s druge strane, jebeno, brate. Kao što vidite, tamo je mrkli mrak. Znači bukvalno sam sam kući već neko vreme, ovdje je bukvalno haos, nema ničega, znači sam sam kući već duže vreme, vraćao sam se posle 5 dana, kao što vidite, ne znam koja mogu da drži vrata, da li se nešto nalazi ovdje, bukvalno ne. Okej, ništa se ne rešava, nema nikoga ovdje. Joooo! Bukvalno je daljinski ovdje. What the fuck, man? What the fuck? Šta? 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 Do sad su dešavale jebene stvari u mojoj sobi, sad se dešavaju i u celoj kući, što je jebeno, brate. What the fuck je ovo bilo? Oh my god! Televizor jebeno radi. Ako je neko ovdje, napravi neki zvuk. Joooo! What the fuck? Neko je u mojoj sobi jebeno, brate. Neko je iza, brate. Obrnut krst na zidu! Obrnut krst! What the fuck, brate? Jebeno je neko udario vrata bukvalno iz ove sobe u drugu sobu i krst na zidu je obrnut. Više nisam siguran uopšte. Bukvalno su se ovi demoni pomerili iz moje sobe u celu kuću, što je jebeno. Ono što je creepy jeste da televizor i dalje radi, kao što vidite neki kanal je tu. Niko nije dirao daljinski, što je baš jebeno. Čuo se zvuk nekoga ili nečega iz moje sobe, znači kao što sam rekao, ovi demoni se bukvalno čas u ovoj sobi, čas u drugoj. Krst je bio obrnut u ovoj sobi, što je baš strašno. Znači i dalje je krst obrnut. What the fuck? What the fuck? Kompjuter mi je upaljen jebeno! Kompjuter je jebeno upaljen! Šta je ovo, vrat? What the fuck? What the fuck? Krst je pao! What the fuck? Krst je pao! Krst je pao! Krst je pao! Nisam sam više! Jebeno! Šta? Šta? Šta je ovo? Šta je ovo, brate? Usuo sam se jebeno! Šta je ovo jebeno? What the fuck? What the fuck, ne mogu da gurem ključ, jebot. Čuli ste jebeni zvuk iz one tamo sobe, brate. Vidjeli smo ono. Znači ne mogu da izađem napolje, jebeno obrnuti krst mi ovdje stoji i ne mogu da otvorim vrata. Ova je jebena, brate. Ova ako budem preživjet ću jebeno sve. Dobro jutro svima, znači bukvalno sam ustao pred 2 minuta i kao što sam juče obećao, odmah ću da snimim, odnosno da prepričam šta se desilo sinoć. Kao što ste vidjeli juče, desilo se bukvalno svašta, znači svašta paranormalno, televizor se palio, gasio, brate, ona slika na monitoru, krst je pao, znači bilo je baš, kažemo, jebeno sinoć. I da, kao što vidite, bukvalno se klip prekinuo. Ono što stao sam sa snimanjem, kada se ja mislim zadnji put čuo onaj glas od sobi, to je bukvalno kraj. Nisam više imao ništa da radim, niti sam imao ne snage, nego sam se bukvalno usrao da pokušavam da vršim neki ritual isterivanja ovdje. I kao što sam rekao na početku klipa, odnosno kada sam jučer prvi put opalio kameru, pozvao sam popa, znači znam da je bilo kasno, bilo ja mislim oko 11 uveče, ja sam ga pozvao, on je došao, brate, i ono što je najčudnije od svega, čim je on došao, čim smo se mi čuli da je on ispred kuće, on je bukvalno ušao u kuću onako, a vrata su bila zaključana i on je samo ušao i to je to. Kada sam ja snimao klip, vrata su bila zaključana, nije mogao da uđe ključ, kao da je neko, ne znam pojma ni ja šta, nešto gurnuo u bravu ili šta već, ali on je samo ono otvorio vrata, ušao i to je to. I kada je on ušao, ja sam kao što sam rekao i vama i njemu, znači ja sam obećao da neću da snimam niti njega, niti bilo koju situaciju, odnosno taj proces isterivanja demona iz moje kuće i tako je bilo, nisam tad ništa da snimam. On je došao sa svojom opremom, bukvalno sam gledao ceo proces i bio sam pored njega. Bilo je da kažemo strašno što se tiče cele te situacije, jer čim je on ušao, čim je taj demon osetio njega, njegovu energiju i sve te, da kažemo, stvari koje nosi. Znači, ne znam sad tačno šta ima, znam da je imao svetu vodu sa sobom, znam da je imao ono kandilo, znam da je imao neki specifičan krst koji se vrši za istirivanje demona iz sobe. Bilo je baš onako profesionalno i na neki način mi je šteta što to nisam snimao, ali ono, kao što sam rekao, poštujem njega, poštujem crkvu i nisam htio da se to emituje to javno na YouTube-u, tako da bi ovdje oko nekih pola sata i oduševljen sam kako je on sve to uradio. Znači, čim je on ušao u ovu sobu, znači bukvalno nije uradio ništa, već su krenuli stvari da padaju. Znači ovaj krst je bukvalno krenuo da se vrti ovdje po krevetu, poludeo je kompjuter, počeo je random da menja slike. Znači bilo je baš onako jebeno, bukvalno jedno, da kažemo, teško paranormalno iskustvo. Znači celo sobu je, da kažemo, poprskao tom svetom vodicom, zapalio onaj tamjan, čitao neke molitve, znači svo vreme onim krstom mahao, brate. On je rekao da je osjetio prisustvo dva demona, kao što sam ja i rekao, i da, to je u suštini to trajao, da kažemo, ceo taj proces istirivanja, nekih, da kažemo, pola sata, jer demon se sve o svemu uplašio njega, ako mene već nije mogao, i on je to završio za nekih pola sata i nakon, da kažemo, toga istirivanja demona, rekao mi da je ova soba, odnosno kuća, slobodna od ovakvih sila, da sam konačno onako miran, da mogu lepo da spavam i sve to, da je sve onako očišćena od svega. I u suštini to je to, ja sam legao da spavam, spavao sam nikad bolje, ustao sam sad i ono, osjećam se slobodno, osjećam se, brate, super se osjećam, razumete, znači nema više tih problema u mojoj kući. I da, demon je konačno isteran, to je kraj 5. dana, to je kraj ovog serijala i mogu da kažem da je ovo stvarno jedan, da kažemo, koliko god bila strašna stvar, ovo je, da kažemo, jedan divan serijal koji sam ja ostvario na ovom kanalu. Bila mi je velika želja da snimim neki ovakav serijal koji će da se baš onako ostvari. Imamo 5 dela ovog serijala, znači što je baš super, znači izgurali smo ovaj serijal do kraja. Podrška je bila nevjerovatna, zainteresovanost, dosta vas mi se javilo da mi da savete, podršku i to je to, ostvarili smo, da kažem, jedan moj cilj, a to je da se svi međusobno združimo, da rešimo taj problem, dosta ste mi vi pomogli i ono, sve o svemu hvala vam jer ovaj serijal je, da kažem, otvorio nešto novo na Balkanu, ovo nikad niko nije snimao, ja sam uspeo da taj serijal probijem i baš mi je drago zbog svega toga, stvarno, znači ono, nemam reči, bukvalno došli smo do 50.000 subscribera, što je jebano, brate, znači nikad nisam sanjao o tome da ću ja da imam 50.000 subscribera, znam da više 50.000 na Balkanu nije nešto mnogo, ali ipak meni dosta znači, kada samo pomislim da imam toliki ljudi iza sebe, da nisam jebano sam i to je to u suštini. Ne znam šta da kažem, sem hvala vam, znači odužit ću se što boljim klipovima, što boljim serijalima u budućnosti. U suštini to je to, sve sam rekao, sve ste vidjeli šta se desilo. Ovaj serijal je gotov, nekako mi je, da kažem, malo krivo i već me hvata neka nostalgija jer je bilo baš onako, koliko god je bila situacija teška, bilo mi je zanimljivo da snimam sve ovo jer bilo nekako, da kažemo, zanimljivo iskustvo, ako mogu tako da kažem, sa svim tim, ono, bilo je baš paranormalno, kao da sam u nekom filmu, brate, i taj osjećaj ne mogu da opišem, znači to bukvalno, ovo jedino možete da shvatite ako i vi to osjetite, a ja to naravno ne želim, znači nikom, ono, znači ovu situaciju sa demonima, zlim silama, paranormalne stvari ne želim nikom, jer je baš onako jebeno, brate, i neko ko ima, nemam pojma, slabije srce ili šta već može da reaguje baš ono drugačije, dok sam ja pokušavao u prvom, drugom, trećem delu da budem smireniji, dok sam u zadnje dva dela bukvalno, ono, pukao sa živcima, ono, nemam pojma, bilo je baš ono, baš sam se usrao, ako mogu tako da kažem, i sigurno je taj demon to osetio, iskoristio moj strah protiv mene, tako da da, na kraju nisam ni pokušao da uradim taj ritual isterivanja, ili kako god da se kaže ritual isterivanja, ili isterivanje, ili egzorcizam, nemam pojma stvarno, znači sigurno sam failovao kada sam rekao to, ali nema veze. Tako da, došao je pop, isterao je demon iz moje sobe, nisam snimao to. Iako dosta vas zanima ceo taj proces isterivanja đavola, jer koji će vam možda trebati, znači nemojte da pokušavate ništa sami. Ako imate ovakve probleme, prosto idite u crkvu, popričajte sa sveštenikom, u suštini to je to, on će da vam pomogne, on zna kako se to radi i sve to. Koliko sam ja gledao, to uopšte nije teško da se uradi, ali prosto, da kažemo, sveštenik, crkva i sve to su, da kažemo, mnogo stručniji od svih nas i znaju dosta toga, tako da da, kako god da mi imamo to znanje, mi bukvalno nismo ovlašćeni da isterujemo demone iz svoje sobe, bukvalno da se bavimo tim stvarima, odnosno, ako me razumete, tako da, drago mi je što je taj sveštenik došao, što mi je pomogao, što je očistio ovu sobu skroz, što je očistio moju kuću, što je očistio moj dom i da sam konačno slobodan, ako mogu tako da kažem. Ne znam što da kažem, prešli smo 50.000 subscribera, ovaj serijal sam ostvario, znači nije malo snimiti 5 ovakvih klipova koji su previše dobro podržani, znači ovo je bukvalno nešto novo na Balkanu što je previše dobro podržano, što sam sam ostvario, što mi je dosta drago. Bili su baš dugački klipovi, gledali su se bukvalno od prve do zadnje sekunde, dosta lajkova, komentara, svega, dosta ljudi mi se javilo da mi da podršku, da mi da savjet itd. Tako da sam stvorio nešto što sam hteo, znači dosta ljudi se tu konektovalo, brate, i probalo da im pomogne, znači dokazali smo da Balkan nije potpuno sjeban, brate. Koliko god je imalo klinaca koji su pisali da je ovo fake, koji su me psovali, mnogo više vas je bilo koji ste mi dali podršku, koji ste se, da kažem, konektovali sa mnom i tom situacijom, koji ste se konektovali sa drugim ljudima i probali da pomognete da se reši ovaj problem. I stvarno vam mnogo hvala zbog toga, znači uspeli smo, dokazali smo da Balkan nije toliko sjeban, da dosta ljudi žele da pomogu, da postoji dosta dobrih ljudi i to mi je drago što sam delimično uspeo da ostvarim, tako da valja je to to. Što se mene tiče, odgovor je neka pitanja da li će biti i 6. dela i 7. dela. Znači ja ne planiram da prizivam demone više ili bilo šta drugo u mojoj kući, znači šta god budem snimao, a snimat ću, kažem, odmah snimat ću van moje kuće, u nekim napuštenim kućama, napuštenim fabrikama, nemam pojma, bilo gde, samo van moje kuće, jer nikada nemojte prizivati demone ili raditi neke rituale u vašoj sobi, znači prosto je rizično previše. Može se desiti svašta, pričao sam sa dosta osoba koji su radili neke rituale u svojoj kući i bukvalno imaju i da danas problem sa takvim silama. Tako da, odgovor na pitanje da li će biti još klipova sa demonima, znači bit će. Ja se iskreno nadam da ću uspjeti da otvorim i drugu sezonu, odnosno da otvorim novi serijal isterivanja i prizivanja demona, ali naravno van moje kuće, jer iskreno vidim što sviđa i nećemo tek tako da stavimo tačku na sve ovo, tako da. Moje ime je Andrej, vi ste bili na kanalu Ultras Plays, hvala vam od srca za predobar serijal, znači prilično dobro podržan i valjda je to to, hvala svima na 50.000, volim vas brat, a mi se vidimo u nekom novom klipu, ćao!